Slobodná to kolegica videla. Možemo ja ću vas Evo, vraćamo se na naše info dane i sljedećih pola sata je posvećeno natječajima Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, za koje znamo da uvijek pobuđuju veliki interes i evo sad nas i preko interneta prati više od 170 zainteresiranih predstavnika organizacije civilnog društva. S nama je gospođa Renata Kubik iz Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i molim me da nam predstavi natječaje koje će zaklada objavljivati u ovoj godini. Lijepo pozdrav svima ovdje u dvorani, kao i svima ispred nas ispred svojih računala iz ureda ili od kuće. Ja sam Renata Kubik, radim u razvojnom uredu Nacionalne zaklade i predstavit ću kalendar objave natječaja i poziva za 2022. godinu. To su znači isključivo sredstva koja se dodjeljuju, znači lutrijska sredstva, ne radi se o sredstvima koja se raspisuju u okviru programa. Što se tiče naših natječaja, imamo u ovoj godini planiranih 5 natječaja za dodjelu institucionalnih podrški za stabilizaciju i razvoj udruga. Tih 5 natječaja raspisat ćemo 17. kolovoza ove godine i oni će biti otvoreni, znači moći će se svi prijaviti do 16. rujna ove godine. Ako mogu samo ukratko reći nešto o našim institucionalnim podrškama, ali vjerujem da to već većina sudionika zna, to su znači naše podrške višegodišnje koje raspisujemo od 2004. godine, praktički od kada smo osnovani. To su znači podrške koje se dodjeljuju na trogodišnje razdoblje i to je zapravo specifičan oblik financijske podrške kojom se ne financiraju projekti i programi, nego se ulaže u organizacijski razvoj i stabilizaciju udruga. Oni se dodjeljuju u tri kategorije, ovisno o znači, iznosu podrške i s tim u vezi prijavitelji trebaju zadovoljiti 4 osnovna uvjeta koja se odnose na ostvareni prihod, na godine djelovanja, na broj zaposlenih osoba i na broj programa u provedbi. Što se tiče ovih, što se tiče uvjeta, odnosno kriterija prijave, oni će biti poznati i javno, znači objavljeni sa danom raspisivanja natječaja, to je 17. kolovoza. Prijave se zaprimaju isključivo u elektroničkom obliku putem našeg sustava financijske podrške HR, u kojoj se postavlja znači, propisana dokumentacija, propisani obrasci i ostala dokumentacija, a po zaključenju završetku prijave je još potrebno putem e-pošte u propisanom roku dostaviti i dokument o verifikaciji e-prijave, kako bi prijava bila cjelovita, kako bi se uzela u razmatranje. I sve prijave koje zadovolje osnovne propisane uvjete natječaja upućuju se u procjenu. Procjena se provodi u dva kruga. U prvom krugu procjene druge ostvaruju određeni broj bodova procjenitelja i na temelju tih ostvarenih bodova se provodi drugi krug procjene. To je u stvari, kada su to nam uvjeti dozvoljavali epidemiološki, ona se radila na licu mjesta u udrugama, znači radili smo uvid u financijsko i programsko poslovanje u samim udrugama, a sada zbog ovih uvjeta smo zadnje 2 godine isto provodili online, znači putem platforme GoToMeeting i uz dostavu opsežne zapravo dokumentacije u elektroničkom obliku. Nakon ta dva kruga procjene donosi se konačni prijedlog o odobravanju podrške koji onda ide, koji se dostavlja upravnom odboru Nacionalne zaklade koji donosi konačne odluke o financiranju. Početak provedbe ovih institucionalnih podrški je onda od 1. siječnja 2023. godine. Evo, to je ono što je
ukratko institucionalnim podrškama. Znači, planirali smo raspisati 5 natječaja, znači spisa danom objave, 17. kolovoza, i to je znači podrške za udruge u području, koje djeluju u području demokratizacije i društvenog razvoja. To su zapravo udruge koje su ranije već koristile institucionalnu podršku nacionalne zaklade. Oznaka tog natječaja je IPM, to je vrlo važno, poslije ću objasniti, i u okviru ovog natječaja dodjeljujemo do 20 podrške. Zatim imamo natječaj za udruge koje u prethodnim razdobljima nisu koristile institucionalnu podršku. Oznaka tog natječaja je IPNOVI i tu dodjeljujemo do 15 podrški. Te imamo i natječaj za udruge osoba s invaliditetom koje djeluju na lokalnoj razini. Dodjeljujemo do 12 podrški i oznaka tog natječaja je IPOSI. Za ova tri natječaja koja provodi znači nacionalna zaklada osigurava ujedno i sredstva. A imamo i još dva natječaja, isto za institucionalnu podršku, ali za udruge iz Domovinskog rata, te za udruge za zaštitu prava potrošača. Te natječaje također raspisuje nacionalna zaklada, ali sredstva za financiranje njihovo osiguravaju Ministarstvo hrvatskih branitelja i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja temeljem zaključenog sporazuma o razvojnoj suradnji između nacionalne zaklade i ta dva ministarstva. I broj podrške zapravo će se tek utvrditi sukladno sporazumu koji će se izgleda ovu godinu zaključiti. Ono što sam rekla da je važno zapamtiti, znači ove oznake natječaja, znači važno je da udruge koje udruge iz Domovinskog rata se prijavljuju isključivo na ovaj natječaj koji je zaseban za udruge iz Domovinskog rata. Isto tako udruge za zaštitu prava potrošača imaju zaseban natječaj i prijavljuju se isključivo na ovaj natječaj. Isto tako udruge osoba s invaliditetom koje djeluju na lokalnoj razini prijavljuju se na ovaj natječaj. Malo nekad prijavitelje buni, recimo udruga osoba s invaliditetom koja do sada nije koristila institucionalnu podršku, hoće li se prijaviti na natječaj za ovaj OSI, IPOSI ili IPNOVI, znači udruge osoba s invaliditetom prijavljuju se isključivo na taj natječaj koji je namijenjen udrugama osoba s invaliditetom, znači IPOSI. Osim natječaja za institucionalne podrške, planirali smo natječaj za dodjelu nagrada Otisak srca, to je natječaj za rad volonterstva i filantropiju djece i mladih za održivi razvoj. On je namijenjen isključivo osnovnim i srednjim školama. Tu planiramo dodijeliti do 15 nagrada i to je zapravo pozivni natječaj i sve aktivnosti će biti provedene do kraja ove godine, a o tome će više informacija biti na našoj mrežnoj stranici. I imamo još i poziv za iskaz interesa za suradnju na razmjeni znanja i iskustava. Taj poziv će biti raspisan u svibnju ove godine, ali tu je važno napomenuti da je on namijenjen članovima Hrvatske mreže za suradnju na Euromediteranu, kao i članovima ostalih ALF nacionalnih mreža kojih je 41. Evo, to je to što se tiče našeg kalendara. Ne znam da li imate pitanja. Pa pretpostavljam da ima pitanja. Odnosno, interese za vaše pozive svake godine. Evo, pa, izvolite. Evo, možda ovo, IPNOVI. Oprostite, samo čas, vaš molite da ponovite pitanje, jer nam ne čuju odgovor. Da, prije odgovor. To je uvijek koji nisu koristili, ima 100.000 i 100.000 za sve. Gospodin pita, znači, natječaj za ovaj IPNOVI, za udruge koje nisu koristile, zanimaju ga kategorije. Znači, kao što sam rekla, svaki od ovih 5 natječaja ima 3 podnatječaja, recimo to tako, to su zapravo kategorije podrški. Za sada još nisu utvrđeni točni ti iznosi, ali znamo da će biti 3 i vidjet ćemo, još se pripremaju uvjeti za taj natječaj, koliki će biti iznosi i koji će sve biti uvjeti. Ali radi se zapravo da o 3 različite kategorije unutar svakog od ovih 5 natječaja koje sam nabrojala. Dobro. Ja imam pitanje za
demokratizacije. Da li to mora biti u statutu ili je to više programsko usmjerenje? Pa zapravo i kroz statut i same programe koje udruga opisuje se vidi da li ona djeluje u području demokratizacije društvenog razvoja, ali zapravo to je široko postavljeno područje, tu potpadaju udruge koje se bave djecom i mladima, zaštitom okoliša, ne znam, nezavisnom kulturom, zaštita ljudskih prava, to je stvarno široko. Odnosno, vi ekstenzivno tumačite područje djelovanja takvih udruga koje se prijavljuju na taj... Ekstenzivno tumačite njihov djelokrug. Široko je postavljeno. Znači, mora se vidjeti da ti programi doprinose demokratizaciji i društvenom razvoju, što stvarno je... obuhvaća veliko područje djelovanja. Dobro, stižu nam i pitanja u četu. Pa, pitanje glasi, mogu li se na... Brzo stižu pa mi pobjegnu. Mogu li se na navedene natječaje prijaviti udruge koje su u tijeku treće godine, s kojima su u tijeku treća godina provedbe? Ne, znači to je uvjet natječaj. Udruge koje trenutno koriste podršku u 22. godini se ne mogu javiti na onaj natječaj. Znači, sukladno pravilniku o dodjeli sredstava i ostvarivanju svrhe nacionalne zaklade, svi korisnici tih višegodišnjih podrški moraju između dva ciklusa podrške imati godinu pauze. Znači, ako netko sada koristi još u 2022. istu podršku, moći će se javiti tek na natječaj 2023. jer će to biti onda godina pauziranja, jer onda će, znači, podrška sljedeća krenula u 2024. Da, nastavlja se, nadovezuje se pitanje, pretpostavljam da znamo odgovor, ali moramo odgovoriti. Korisnici smo IP Novi u trećoj godini provedbe, možemo li se ove godine javiti na IPDEM, znači na institucionalnu podršku? Da, znači to je ista stvar, znači s obzirom da udruga koristi podršku u ove godine se još ne može javiti na natječaj, ali će se onda sljedeće godine moći javiti na taj IPDEM. Da. Još jedno konkretno pitanje. Udruge koje su bile korisnici institucionalne podrške 14. 16. mogu li se javiti za institucionalnu podršku? Da, nema razloga da se ne jave ako će zadovoljiti i ostale sve propisane. I oni se moraju isključivo javiti, znači ako se ne radi u udruzi osoba s invaliditetom ili u udruzi iz Domovinskog rata ili u udruzi za zaštitu potrošača, oni se javljaju isključivo na natječaj DEM. Natječaj DEM. Da. Pitanje, je li zaklada namjerava smanjiti iznos prihoda za udruge kao uvjet za prijavu koje se prijavljuju na kategoriju do 100.000 kuna u kategoriji novi institucionalna potpora? Pa nismo imali zapravo u prethodnoj godini problema s tim iznosom, mi smo ga stvarno spustili na najniži iznos s obzirom na iznos podrške koji se odobrava, tako da mislim da tu neće biti problema. Ali kažem, uvjeti se još izrađuju, tako da vidjet ćemo, mislim da tu ne bi trebalo biti promjena što se tog tiče. Dobro. Imamo li kakvih pitanja, još izvolite? Vezano sa internetom, da li postoje nekako minimalni rok koliko udruga treba djelovati? Da, da. Prije prijave ili može biti? Da, znači s obzirom na taj natječaj IP Novi, zapravo i svaki natječaj biti. A prostite, da, gospođa je pitala da li trebaju udruge kad se prijavljaju na natječaj IP Novi zadovoljiti i neki uvjet što se tiče godina djelovanja. Da, za svaku od kategorija je propisan, znači, taj uvjet koji se odnosi na godine djelovanja. Do sada je to bilo za najnižu kategoriju, treću je bilo, druga je trebala djelovati najmanje jednu godinu do dana raspisivanja natječaja, za srednju kategoriju do 3 godine, a za najvišu do najmanje 5 godina. Zapravo za srednju najmanje 3 godine, a za najvišu najmanje 5 godina. Dobro. Što se mene tiče, više nemamo pitanja. Imate li vi još nešto dodati? Pa nemamo. To je sve od zaklade za ovaj puta. Dobro. Tiče, evo, pozdravljam sve, pa do drugog prilike. Ništa, pozdravi nacionalnoj zaklade. Zahvaljujem se kolegici Renati Kubik na predstavljanju natječaja nacionalne zaklade u ovoj 2022. godini. Ja mislim da možemo krenuti dalje, bez obzira što smo malo ranije počeli, ali ovo je nekako područje koje zanima istu skupinu korisnika. Pa bi nam se sada sa svojim natječajima i pozivima predstavilo Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike,
koje će nam predstaviti Miroslav Smetiško, a riječ je o pozivima za prijavu projekata udruga koje pružaju usluge savjetovališta za žrtve nasilja u obitelji i žrtve seksualnog nasilja. Također, poziv za prijavu programa udruga u području prevencije ovisnosti, suzbijanja zlouporabe droga i smanjenja šteta za dodjelu financijskih sredstava iz dijela prihoda i igara na sreću. I poziv za financiranje dvogodišnjih projekata lokalnih volonterskih centara za, to je trogodišnji, ali tako, za 2023. i 2024. godinu, odnosno dvogodišnji, ali za 2023. i 2024. I još poziv za prijavu dvogodišnjih programa usmjerenih u unapređenju kvalitete života starijih osoba putem organiziranih dnevnih aktivnosti u lokalnoj zajednici, također za 2023. i 2024. I poziv za prijavu projekata udruga usmjerenih zaštiti i promicanju prava djece te suzbijanju diskriminacije i socijalne isključenosti djece. Pa evo, riječ je o, čini mi se, 5 velikih poziva. Molim gospodina Smetiška da nam to malo približi. Sigurno će biti interesa velikoga. Evo, zahvaljujem gospođo Lendić-Kasalo na uvodu i na predstavljanju. Dobar dan svima ovdje okupljenima, naravno i svima na online-u. Evo, ovo je nakon prošle godine sad već mali iskorak prema povratku u normalno. Meni je drago s jedne strane, s druge strane bi volio da me se ipak još malo više ovdje uživo, ali tako je kako je. Pozdravljam vas sve skupa u ime Ministarstva rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. I kao što je gospođa Lendić-Kasalo već navela, danas smo isplanirali vam prezentirati 5 natječaja koje planiramo u 2022. godini, u tekućoj godini, te ćemo se na kraju prezentacije naravno dotaknuti i nastavka financiranja u 2022. godini za one natječaje i pozive koji su u provedbi, a koje samo ovoga produžujemo s obzirom na sljedeću godinu. Kao što većina vas zna, a nije zgorega ni ponoviti, naše ministarstvo djeluje, što se tiče u suradnji sa udrugama, djeluje području zaštite prava i dobrobiti, u području zaštite prava i dobrobiti djece, udrugama mladih i za mlade, udrugama usmjerenim dobrobiti podršci obitelji, udrugama osoba s invaliditetom, udrugama koje djeluju u korist osoba s invaliditetom, udrugama u području volonterstva, humanitarnim udrugama te drugim udrugama koje djeluju na području socijalne skrbi. Neki znaju, neki ne. Znači, mi ovdje prezentiramo samo one natječaje koji se financiraju što iz državnog proračuna, a što iz najmanjskih sredstava od igara na sreću koje se, znate, svake godine, tj. Na kraju godine, definiraju uredbom o raspodjelu utroškovnih sredstava za iduću godinu. Krećit ćemo na prvi poziv kojeg smo pripremili u našoj prezentaciji, a to je poziv za prijavu projekata udruga koje pružaju usluge savjetovališta za žrtve nasilja u obitelji i žrtve seksualnog nasilja u RH za 2022. godini. Cilj je osigurati savjetodavnu pomoć žrtvama nasilja u obitelji i žrtvama seksualnog nasilja kroz financijsku podršku organizacijama civilnog društva, koje naravno u svom djelokrugu pružaju uslugu savjetovanja za navedene prioritete. Raspisivanje poziva planirano je za listopad 2022. godine, a ukupan iznos sredstava koje će se dodijeliti putem natječaja je 3 milijuna kuna. Posebni ciljevi poziva su savjetovanje i pružanje pomoći žrtvama nasilja obitelji, savjetovanje i pružanje pomoći žrtvama seksualnog nasilja, podizanje znanja i svijesti o pravima žrtava nasilja obitelji i žrtvama seksualnog nasilja, izobrazba zaposlenih u savjetovalištu o pravima i potrebama žrtva nasilja i njihove djece, te žrtava seksualnog nasilja. Izobrazba članova županijskih timova iz područja rodno uvjetovanog nasilja, unapređenje zaštite žrtava, odnosno područjima koji su u fokusu interesa krajnjih korisnika. Ovdje imamo dva glavna prioriteta koji se dijele na usluge savjetovališta za žrtve nasilja obitelji i usluge savjetovališta za žrtve seksualnog nasilja. Prioritet broj 1, usluga savjetovališta za žrtve nasilja u obitelji.
obuhvaća sljedeće aktivnosti: psihosocijalnu pomoć za žrtve nasilja u obitelji i pravnu pomoć za žrtve nasilja u obitelji, a prioritet 2 obuhvaća psihosocijalnu pomoć za žrtve seksualnog nasilja te pravnu pomoć, ali i ostale oblike pomoći za žrtve seksualnog nasilja. Drugi poziv koji je planiran u 2022. godini je poziv za prijavu programa udruga u području prevencije ovisnosti, suzbijanja zlouporabe droga i smanjenje šteta za dodjelu financijskih sredstava iz dijela prihoda od igara na sreću u Republici Hrvatskoj. Riječ je o trogodišnjem pozivu. Opći cilj je suzbiti i spriječiti pojavu ovisnosti među djecom i mladima, te rizično ponašanje djece i mladih vezano uz eksperimentiranje sa sredstvima ovisnosti, kao i napređenje provedbe programa resocijalizacije ovisnika. Planirani iznos je 1,5 milijuna kuna, a raspisivanje poziva planirano je u rujnu 2022. godine. Posebni ciljevi ovog poziva su osigurati provedbu programa prevencije ovisnosti, koji su u skladu s europskim standardima za kvalitetnu prevenciju zlouporabe droga. Pod broj 2, povećati dostupnost programa prevencije svih oblika ovisnosti i ponašajnih ovisnosti usmjerenih općoj populaciji djece i mladih i rizičnim skupinama djece i mladih. Pod broj 3, poticati provedbu programa resocijalizacije ovisnika i osnažiti partnerstva udruga i ostalih lokalnih dionika u razvoju radno-socijalnih vještina, programa obrazovanja i zapošljavanja, te uključivanje liječenih ovisnika u različite kulturne, sportske i edukativne aktivnosti. Te pod broj 4, provoditi mjere i aktivnosti koje su usmjerene na zaštitu zdravlja specifičnih vulnerabilnih skupina u cilju smanjenja pojavnosti zaraznih bolesti, smanjenje štete, podizanje kvalitete života oboljelih, te smanjenje stigmatizacije. Imamo 3 prioritetna područja poziva. U P1 imamo još 2 podprioriteta, znači P1 je prevencija ovisnosti, i sad tu imamo programe prevencije ovisnosti o alkoholu, drogama, kockanju i novim tehnologijama, te programe prevencije ovisnosti koji su skladni sa europskim standardima za kvalitetnu prevenciju zloupotrebe droga. P2 su programe resocijalizacije ovisnika, znači programe resocijalizacije ovisnika o alkoholu, drogama, kockanju i novim tehnologijama, i prioritet broj 3, programi smanjenja šteta. Treći poziv u tekućoj godini, a riječ je o dvogodišnjem pozivu, je poziv za prijavu za financiranje dvogodišnjih projekata lokalnih volonterskih centara, gdje je opći cilj promoviranje i razvoj volonterstva na području RH kroz financiranje volonterskih centara, udruga koje se sustavno bave razvojem volonterstva na lokalnoj, odnosno regionalnoj razini i njihovih mrežnih organizacija. Planiramo raspisati poziv u listopadu 2022. s procijenjenim iznosom od 3 milijuna 570 tisuća kuna. Imamo 2 prioritetna područja. Prvi je razvoj lokalnih volonterskih centara u RH, a drugo je razvoj regionalnih volonterskih centara u RH i mrežnih organizacija volonterskih centara na nacionalnoj razini. Posebni ciljevi su povećati broj građana, posebice mladih, uključenih u volonterske aktivnosti na području lokalne zajednice, odnosno regije, povećati broj organizatora volontiranja na lokalnom području, odnosno području više županija, te povećati broj edukacije za volontere koje pružaju pomoć u učenju. Dalje prelazimo na poziv za prijavu dvogodišnjeg programa usmjerenih u unapređenju kvalitete života starijih osoba putem organiziranih dnevnih aktivnosti u lokalnoj zajednici za 2023. i 2024. godinu. Opći cilj poziva je podržati programe koji pridonose provedbi prethodno navedenih strateških dokumenata s ciljem održavanja socijalne isključenosti i uključivanja starijih osoba u život zajednice. Planirano raspisivanje je 2022. a iznos o kojem govorimo je 7,5 milijuna kuna. Posebni ciljevi poziva uključuju organiziranje dnevnih aktivnosti za starije osobe prilagođenih potrebama i interesima starijih osoba, i to na područjima jedinice lokalne samouprave koje se prema indeksu razvijenosti nalaze na području ispod prosječno rangirane jedinice lokalne samouprave te spadaju u skupinu 1. do 4. i u izoliranim područjima u Republici Hrvatskoj.
Informiranje i podizanje razine svijesti o pravima starijih osoba te prevencija zlouporabe ugovora o dosmrtnom, to jest doživotnom uzdržavanju starijih osoba. Te osiguravanje usluge prijevoza za starije osobe kojima te usluge nisu ili su teško dostupne radi poboljšavanja kvalitete njihova života i što dužeg ostanka u vlastitom domu. Imamo dva prioritetna područja poziva. P1 je program usmjeren na unapređenje kvalitete života i zaštiti starijih osoba u lokalnoj zajednici, a P2 je osiguravanje usluga za starije osobe u zajednici, konkretno usluga prijevoza. Peti poziv u tekućoj godini je poziv za prijavu projekata udruga usmjerenih zaštiti i promicanju prava djece, te suzbijanju diskriminacije socijalne isključenosti djece. Dosad ovog poziva nije bilo, ali smo ga uklopili u dogovoru sa našom nadležnom upravom za obitelj i socijalnu politiku. Opći cilj je unapređenje zaštita prava djece, senzibilizacija javnosti o osjetljivim skupinama djece, kao i aktivna podrška obitelji. Posebni ciljevi su nam provođenje edukativnih projekata koji su usmjereni aktivnoj participaciji djece, te provođenje projekata usmjerenih senzibilizaciji javnosti o osjetljivim skupinama djece. Planirano raspisivanje lipanj 2022. sa ukupnim iznosom sredstava od 330.000 kuna. U ove prezentacije ćemo se dotaknuti i nastavka provedbe za već raspisane programe. Imate ih na popisu ispred sebe. Znači, imamo dvogodišnji program usmjereni smanjenju i prevenciji socijalne isključenosti te socijalnom uključivanju integracije socijalno osjetljivih skupina u okviru raspoloživih sredstava državnog proračuna za 2021. i 2022. Tekuća provedba je do 31.8.2022. a od 1.9.2022. počinje druga godina provedbe. Pod broj 2 imamo ograničeni poziv za prijavu dvogodišnjih programa udruga koje pružaju usluge asistencije osobama s invaliditetom u RH za razdoblje 2022. do 2023. Do 31.12. tekuće godine traje prva godina provedbe, a od 1.1.2023. druga godina provedbe. Pod broj 3, provedba treće godine trogodišnjih programa udruga koje djeluju u području socijalne skrbi pod nazivom razvoj širenje mreže socijalnih usluga koje pružaju udruge za razdoblje 2020. do 2023. druga godina provedbe traje do 31.5. ove godine, a treća godina kreće s 1.6. tekuće godine. Broj 4, provedba treće godine trogodišnjih programa udruga usmjerenih podršci posvojiteljima i razvoju udomiteljstva za 2021. i 2022. godinu. Tekuća provedba je do 31.5. a onda od 1.6. kreće treća godina provedbe. Pod broj 5, provedba treće godine trogodišnjih programa usmjerenih razvoju širenja usluga za beskućnike za 2021. i 2022. Treća godina provedbe počinje različito u razdoblju od 1.4. do 1.9.2022. godine s obzirom na početak ugovaranja kod raspisivanja poziva. I šesto, poziv za provedbu trogodišnjeg programa za pružanje usluga skloništa i savjetovanja za žrtve nasilja obitelji za razdoblje 2022. do 2024. Do 31.12. traje prva godina provedbe, a od 1.1.2023. druga godina provedbe. Znači, udruge u kontekstu ovih nastavaka dostavljaju novi plan aktivnosti i proračune uz napomenu da u principu su to udruge s kojima nastavljamo provoditi i rijetko se ugovorene udruge na početku provođenja, rijetko da se dogodi slučaj da se raskide s njima ovoga ugovora. Što se tiče sadržaja prezentacije, došli smo do kraja. Otvoreni smo za pitanja, stojimo na raspolaganju. Može pitanje? Može. Samo moram spraviti. Može samo, možete se samo predstaviti. Može. Monika iz Udruge Korijene Ljubavi. Zanima kao je zadnjišća da je novo kreiran natječaj. Poziv za prijavu projekata udruga usmjeren zaštitu promicanju prava djece. Zahvaljujem na pitanju. Znači, pitanje je bilo... Oču.
Pitanje je bilo vezano uz peti poziv iz prezentacije. Radi se o pozivu za prijavu projekata udruga usmjerenih zaštiti i promicanju prava djece, te suzbijanje diskriminacije socijalne isključenosti djece. Zahvaljujem vam na pitanju. Na kraju smo naveli mail. Zašto vam spominjem mail? Zato što je to u principu natječaj kojeg dizajnira naša uprava za obitelj i socijalnu politiku. U ovom trenutku nismo raspravljali o minimalnom i maksimalnoj potpori po pojedinoj organizaciji civilnog društva, tako da svakako se možemo čuti mailom, pa u trenutku kad ćemo imati te informacije ćemo vas obavijestiti u istom. Ali kažem, u ovom trenutku ne raspolažem tom informacijom, s obzirom da smo mi samo provoditelji, a druga uprava zapravo nam daje glavne inpute, ali naravno bit će definirano na vrijeme. Zahvaljujem. U kontekstu svih poziva ili u kontekstu volonterskih? Pa evo, tu je kolegica sa mnom iz ministarstva, ja mislim da mi nismo stavili takva ograničenja u... Imamo natječaj do natječaja, znači koliko da li su jedno godišnje, pogodišnje, pogodišnje, onaj koliko koja usluga mora znači biti već u statutu. Recimo konkretno za pogodišnje natječaje usluge moraju biti već dvije godine upisane, ali to će sve biti definirano, to će u ustavu za prijavitelje. Gdje točno se onda i prilaže što slijede od dokumenta i što se dokazuje. Znači da ponovim za sve koji su online. Pitanje je išlo u smjeru koliko udruga mora biti registrirana i djelovati u kontekstu prijave za bilo koji od natječaja koje smo prezentirali, a odgovor ide u smjeru da zavisno o obuhvati natječaja u smislu da se provodi jednu godinu, dvije ili tri godine uzastopno, toliko bi trebala i udruga postojati, to je djelovati. Međutim, ne možemo tu dati jednoznačni odgovor s obzirom da svaki natječaj ima svoje specifičnosti, ali naravno uputama za prijavitelje će biti sve pravovremeno navedeno. Molim. Bilo je pitanje koje nam je došlo putem četa. Gospođa kaže da nije uhvatila, pa ljubazno moli ako možemo ponoviti kada se planira raspisati drugi poziv. Znači, pitanje sa četa, zainteresirana pita kada planiramo raspisati poziv za prijavu programa udruga u području prevencije ovisnosti, suzbijanja zlouporabe droge i smanjenja šteta za dodjelu financijskih sredstava iz dijela prihoda od igara na sreću RH. Planirano raspisivanje poziva je RUEN 2022. Dobro, imamo pitanje vezano uz poziv dnevne aktivnosti za starije osobe. Hoće li ponovno kao poseban uvjet biti propisana obveza da se aktivnosti provode isključivo na području jedinica lokalne samouprave s indeksom razvijenosti od prve do četvrte skupine ili će se moći prijaviti pružatelji usluga koji djeluju na razvijenim područjima? Pa prema trenutnim posebnim navedenim ciljevima svakako će udruge civilnog društva sa tih navedenih prostora, to jest jedinica lokalne samouprave, imati prednost kod bodovanja. Tako da nije isključujući faktor, ali će biti sigurno će pridonijeti bodovanju pojedinih udruga koje se s takvog područja prijave. Ali nije ograničavajuće, mogu se prijaviti? Mogu se prijaviti, da. Dobro. Kod poziva za zaštitu i promicanje prava djece, čiji je cilj informiranje javnosti o socijalno osjetljivim skupinama, mogu li se prijaviti projekti vezani uz djecu s invaliditetom ili se to odnosi samo na one skupine djece koje ste naveli u prezentaciji? Pa kao što sam rekao i u prvom pitanju, što se tiče tog konkretnog poziva, nemamo još sve detalje, ali trenutno je na prezentaciji, ako ljudi na online vide, znači naveden kontakt i sve takve specifične upite mogu nam poslati i pravovremeno ćemo odgovoriti. Ne mogu u ovom trenutku odgovoriti na ovo pitanje jer nismo iz našeg sektora mi dizajnirali
poziv, tako da nemamo u ovom trenutku sve potrebne inpute. Dobro, ali ono što je nama važno da vi zabilježite da postoji takav upit, tako i interes, pa da znamo onda to komunicirati i kroz same buduće upute za prijavitelje uvjete natječaja. Jedno tehničko pitanje, hoće li se prezentacija svih upravnih tijela biti postavljene, da, kao i inače za one koji su slušali prije podnevni dio naših infodana, sve ove prezentacije koje sada nam predstavljaju pojedini predstavnici tijela državne uprave će biti i na internetskoj stranici Ureda za udruge pod infodanima, tako da kao i proteklih godina što se mogu, znači to se sve vidi dan danas, sve će biti javno dostupno. Imamo pitanje, čime se dokazuje da se udruga bavi razvojem volonterstva? Mi ćemo taj natječaj konkretno, pričajući iz osobnog nekakvog rakursa, prvi put ću ga kao takav na čelu sektora raspisivati, tako da svaka ovoga sugestija u tom kontekstu je dobrodošla i možete nam poslati na mail. Neću u ovom trenutku izlaziti sa nikakvim ograničavajućim ovoga faktorima, tako da to je stvar i dijaloga, pa možemo biti u kontaktu s udrugama i na obostrano zadovoljstvo definirati te uvjete. Da, pa inače Ured za udruge uvijek savjetuje da se takvi elementi ekstenzivno tumače, da se ide u korist prijavitelja. Tako je. Razumijem. Pogotovo ako imaju dokazane iskustva i kompetencije u provedbi nekog poziva. Pa mislim, to je specifičan poziv, znači nije udruge koje se bave volonterizmom i volonterstvom, nije da ih po meni ima puno, tako da treba uključiti što širi ovoga broj zainteresiranih. I još jedno pitanje, hoće li osim poziva za prijavu dvogodišnjih programa usmjerenih na unapređenje kvalitete života starijih osoba biti raspisani poziv koji obuhvaća starije osobe kao korisnike prema nacionalnom planu oporavka i otpornosti, točka C4.3? Pa što se tiče nacionalnog plana za oporavak, mi sigurno nismo taj dio ovoga prijavljivali, znači riječ je o nekom drugom tijelu unutar sustava, to jest unutar ministarstva ili unutar sustava, tako da u našem planu poziva, mimo ovog što smo naveli, ovih 5 poziva i ovih produžetaka, nemamo u planu ništa dodatno. Evo i jedno nadovezivanje na raniji upit oko volonterstva. Jedna od sugestija svakako bi bila i podnošenje izvješća o volontiranju resornom ministarstvu, znači da to bude jedan od uvjeta da se netko može prijaviti, što je zapravo obveza svih onih koji organiziraju volontiranje. Dobro, imamo li još pitanja? Evo, gospodin iz Pakraca. Prosim, situacija, ako netko Da se ja nadovežem, znači u kontekstu pitanja, prema mom dosadašnjem iskustvu ne radi se pauza između dva natječaja, ne insistira se na tom. Da, to je bilo pitanje. Da, jasno. Dobro, imamo li još pitanja? Izvolite. Ja sam htio nešto možda sam profilo temu. U prošloj godini u ovom periodu korone, zajedno sa Centrum za kulturu Carac, sam imao programe prema osobama starije. Iz ISF-a, vjerojatno. Naravno, da nismo ulazili mimo strogih epidemioloških mjera. Da li moja druga može opet kao sektor kulture ići prema starijim osobama u kontekstu civilnog društva da im učini rad? Pa ja ne vidim nikakav ograničavajući faktor da se vi prijavite. Ne treba mi neko ko bi morao biti spojan kao nekakva. Pa
Ja mislim i prilično sam siguran da vi sad govorite o natječaju gdje ste prijavili koji ste provodili iz Europskog socijalnog fonda, jel? Ovo su nacionalni pozivi, znači financirani su iz državnog proračuna. Jedno i drugo nije ne isključuje. Tako je. Pa dobro, ovo je de facto centar za kulturu vodio, a mene je uzelo za jednu sekciju, imam i pet stvari. Razumijem. Ja sam ovo, naravno, da sam ovaj iz raznolike, pa jedno, pa čak i sve još nekim dobro sam da ne govorim detalje, ali sve jedno, tri doma radu, vrlo dobro. Baš da se ponovno žele, jer ne možete uvijek sredstava, ali zovu, ali udruga ne može. Da. Mora imati neku osnovu s A gledajte, ono što mogu tumačiti sad općenito, nevezano uz vaš primjer, je da su nacionalni pozivi specifični po tome što je ukupno financiranje puno manje izdašno nego ISF, međutim, puno je sigurnije da ćete u određeni datum dobiti sredstva, jel? Sredstva u da, da. Da. A rečemo 10, pa 30, vi dajete 10. Ja sam sredstva čuo da se malo prijetite. Naravno da je to dobro da se svaki pomalo, ali od toga se i kreće. Da, istina. Dobro, ako više nema pitanja, u chatu nam je stigla jedna sugestija, ako se ne varam. Kaže, topa sugestija za natječaj za razvoj volonterstva, natječaj je namijenjen lokalnim i regionalnim volonterskim centrima, pa bi bilo u redu da se o navedenom i vodi računa kod dodjele sredstava. Dakle, nije, samo malo, dovoljno da udruga jednokratno provodi neki volonterski program, već sustavno. Razumijem. Pa gledajte, bilo bi jako loše da kod raspisivanja i dodjeljivanja sredstava za taj natječaj se ne vodimo i nekakvim logičnim kriterijima, da se ne bi desilo što se u povijesti moglo dešavati da udruge s određenog područja pokupe sva sredstva, a onda ostatak Hrvatske bude zanemaren. Tako da u nacionalnom dijelu uvijek postoji taj jedan malo više prostora za manevar i za zadovoljiti nekako cijela područja RH. Ne moramo se slijepo uvijek držati nekih pravila koje su navedene kao što je to u ISF-u. I s druge strane da se vodi računa o održivosti, tako, znači ako neko to radi u kontinuitetu, tako, da se to podupije. Tako, sigurno će biti prednost, nego da se neko tek osnovao, pa... Samo jednokratno zbog jednog projekta. Da. Vidjeli smo, svjedočili smo i tome. Da. Hvala lijepo. Ima li još možda koje pitanje? Ako nema, ja vam se zahvaljujem. Zahvaljujem se gospodinu Smetišku na iscrpnoj prezentaciji i odgovorima na ova brojna pitanja. Naše vrijeme za pitanja je predviđeno i planirano do 13 sati, obzirom da nam u 13 sati dolazi kolegica iz Zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Vi ste ovdje. Dobro, mislim da... možemo mi nastaviti? Može, ako ste tu. Onda pozivam gospođu Anu Marinović da nam nešto kaže o poticajima udrugama pri zapošljavanju osoba s invaliditetom, poticajima udrugama kroz ostvarivanje prava na novčanu nagradu za zapošljavanje izvan propisane kvote, usklađeno sa programom De Minimis potpora, i da nam nešto kaže o javnom natječaju za dodjelu posebnih sredstava za razvoj novih tehnologija i poslovnih procesa u cilju zapošljavanja i održavanja zaposlenosti osoba s invaliditetom kod neprofitnih organizacija koje obavljaju dio gospodarske djelatnosti na otvorenom tržištu rada. Evo, gospođo Marinović, izvolite. Hvala lijepo. Srdačan pozdrav svim prisutnima uživo i online. U moje osobno ime i u ime Zavoda za vještačenje, profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Evo, kako ste čuli u najavi, ja ću vam predstaviti dakle redovne poticaje za zapošljavanje osoba s invaliditetom, ali i naša predviđena posebna sredstva koja se dodjeljuju temeljem raspisanih javnih natječaja. Odmah na početku ću istaknuti, ukoliko ne stignemo ili ne budemo u mogućnosti nešto vam odgovoriti danas, imate moju mail adresu istaknutu na projekciji. Danas ćemo se referirati na sredstva dodijeljena udrugama u 2021. godini,
ali sve što ću govoriti vrijedi i za ovu godinu, s obzirom da nam je od 1. siječnja 2021. godine na snazi pravilnik o poticajima pri zapošljavanju osoba s invaliditetom, dakle novi. Temeljem kojeg su donesene, usuđujem se reći, dodatne opcije, odnosno olakšane su mogućnosti korištenja poticaja za poslodavce, tako i dakle udruge, i također su uvedena dva potpuno nova oblika poticaja. Evo samo kratko, znači da definiramo koji je to zakonski okvir. Prije svega Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom, te provedbeni već spomenuti pravilnik o poticajima, ali i pravilnik o utvrđivanju kvote za zapošljavanje osoba s invaliditetom, prvenstveno kada govorimo o najavljenoj, znači, novčanoj nagradi za zapošljavanje izvan kvote. Evo samo kratko da pojasnim ukoliko postoji netko ko nije upoznat. Znači, što se tiče utvrđivanja kvote, znači poslodavci koji zapošljavaju više od 20 radnika u Republici Hrvatskoj dužni su, znači, u postotku 3% konkretno, znači, zaposliti sukladno tome određeni broj osoba s invaliditetom. Ukoliko to ne ispune, znači na taj način, mogu koristiti razne opcije zamjenskog ispunjenja kvote i, znači, kao konačna opcija, ukoliko ništa od toga ne iskoriste, dužni su uplaćivati naknadu. Novčana naknada koja je zapravo onda osnova, to su, znači, strogo namjenska sredstva za ove poticaje o kojima govorimo. Sva zakonska regulativa usklađena je s regulativom Europske unije, dakako, i imamo, znači, aktualni program poticaja za razdoblje 2021. do 2023. godine i također paralelno program potpora male vrijednosti, odnosno de minimis potpora za poticanje zapošljavanja osoba s invaliditetom. Ovdje ću odmah na početku reći, kada govorimo o de minimis potporama, to se odnosi isključivo na, kasnije ću detaljno spomenuti, znači, o čemu se radi, potporu za održivo samozapošljavanje osoba s invaliditetom, za novčanu nagradu za zapošljavanje izvan kvote i za javni natječaj, dakle, odnosno posebna sredstva koja se dodjeljuju temeljem javnog natječaja. Što bi se dogodilo, nažalost. Dalje. Možda, hvala vam. Dakle, već sam rekla, znači, poslodavci koji zapošljavaju osobe s invaliditetom na otvorenom tržištu rada, također, dakako, i samozaposlene osobe s invaliditetom, to podrazumijeva i udruge, mogu koristiti spomenute poticaje. Također, zaštitne integrativne radionice kao posebna kategorija poslodavaca koji zapošljavaju velik broj osoba s invaliditetom, a svi u najširem smislu, da sad ne čitamo točno članak iz pravilnika, znači svi državni i javni, da tako kažemo, ograničeni su isključivo na korištenje dva oblika poticaja i to je, znači, sufinanciranje troškova prilagodbe uvjeta rada, odnosno financiranje troškova stručne podrške. Bitno je znati da, znači, za bilo koju vrstu poticaja za zapošljavanje osoba s invaliditetom našeg zavoda, uvjet je da su osobe s invaliditetom upisane u očevidnik zaposlenih osoba s invaliditetom i također je bitan uvjet da kako da poslodavac, odnosno udruga, nema dugovanja prema radnicima te prema državi. Kad govorimo o očevidniku, znači to se radi temeljem redovne prijave radnika na Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, dok je za same kriterije upisa u očevidnik nadležan Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Nadalje, znači, ćemo reći koji su zapravo to poticaji koji se mogu koristiti. To su subvencija plaće osobe s invaliditetom, zatim sufinanciranje troškova obrazovanja osobe s invaliditetom, sufinanciranje troškova prilagodbe radnog mjesta i prilagodbe uvjeta rada, zatim sufinanciranje u visini uplaćenog doprinosa za obvezno zdravstveno osiguranje, financiranje troškova stručne podrške, zatim potpora za održivo samozapošljavanje osoba s invaliditetom, sufinanciranje troškova prijevoza osoba s invaliditetom, novčana nagrada za zapošljavanje izvan kvote, te posebna sredstva za razvoj novih tehnologija i poslovnih procesa u cilju zapošljavanja i održavanja zaposlenosti osoba s invaliditetom kod neprofitnih organizacija, ali koje dio gospodarske djelatnosti obavljaju na otvorenom tržištu rada.
Ja ću vrlo kratko o svakoj pojedinoj vrsti poticaja reći. Znači, u pravilu što se tiče ovih poticaja na mjesečnoj razini koji se podnose, najizdašnija je subvencija plaće osobe s invaliditetom. Subvencionira se u rasponu od 10 do 70%, a sam postotak utvrđuje Centar za profesionalnu rehabilitaciju temeljem usluge 10, odnosno procjene radne učinkovitosti, što je za poslodavce, odnosno udruge, besplatno. Uvjet je znači da je osoba upisana u očevid minimalno 3 mjeseca kako bi se ta usluga mogla, dakle, provesti. I ovdje imamo jedan od noviteta što sam na početku spomenula, od 1.1.2021. godine više nam nije